Nakon nekoliko dana prisilnog odmora zbog problema s virozom, košarkaši Širokog su se vratili treninzima i pod budnim okom trenera Ivana Velića provode posljednje pripreme prije puta na završnicu Kupa BiH. Protivnik u polufinalu bit će pobjednik iz susreta Borac Leotar. Očekujemo tu ovaj ekipu borca da uđe u taj završni turnir. S njima smo dosta igrali ove godine, znamo se, neće biti neki nepoznanica. I očekujem tvrdu neizvjesnu utakmicu kao i sve sa njima, tako da na to se spremamo. Nadam se da ćemo uspjeti da dobijemo i da uđemo u finale. U drugom susretu sastaju se domaća Bosna i branitelj naslova Igokea. Iako su u kupu iznenađenja moguća, za Velića Igokea je veliki favorit. Onda ekipa Igokea koplje iznad svih ostalih u BiH, tako da su oni tu apsolutni favoriti, ne samo u toj utakmici, već kompletno favoriti i za osvajanje toga kupa. Susret i polufinal igraju s ovoga petka u sarajevskoj Skenderiji. U domaćem prvenstvu Širok je vodeća momčad lige s 15 pobjeda u 17 kola. Cilj je zadržati istu poziciju do kraja prvog dijela. Pa sigurno da su rezultati iznad očekivanja. Imamo ta dva poraza, imamo dobar raspored do kraja i nadam se nekako da će ta utakmica sa Bosnom zadnje kolo možda i odlučiti o toj startnoj jedinici, odnosno o prvaku regularnog dijela BiH. Nama je cilj svaku utakmicu pobijediti, pa sada dokle će to ići, kako, nadam se da će to biti što dulje i što bolje. Momčad Ivana Velića također ostvaruje dobre rezultate u ABA 2 drugoj ligi. Nakon odigranih 10 kola Širok ima 7 pobjeda. Sigurno da su također tu rezultati iznad svih očekivanja. Dijelimo tu drugu poziciju, igramo kući zadnji balon i imamo realne šanse da tu i ostanemo. Iz kluba ističu kako su i ove godine postavljeni visoki ciljevi, uključujući plasman u ABA 2 drugu ligu kao i zadržavanje visoke pozicije u BiH prvenstvu.